iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus Nikodemu, nitko nije uzašao na nebo doli onaj koji sidje s neba, sin čovječi. I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut sin čovječi da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. U istinu, Bog je tako ljubio svijet te je dao svoga sina jedinorođenca da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni da bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu nego da se svijet spasi po njemu